Ne zamjerim. Ti što dolaziš sama. Ne zamjeri na trenucima u kojima te napadam. Znam da nisi kriva. Samo si lijepa imenica koja mi nedostaje tokom susreta s dvije usklađene duše. Ti što dolaziš sama, nemoj me obuzeti nakon osmijeha upućenih iz pristojnosti. Na kraju dana volio bih te osjetiti kroz poljupce, a ne samo preko ekrana.